hrvatski narod i on je njemu uzor. To je danas uzor Srpske pravoslavne crkve, Svetosavske crkve koja radi 400 godina na osvajanju hrvatskih područja. I nisu se toga odrekli. Zločinačka vlada u Engleskoj poslala je lorda Ovena i lorda Carringtona da stvore dvije države, jednu u Hrvatskoj Srpsku, a jednu u Bosni i Hercegovini. Na sreću, Oluja je spriječila i uništila tu takozvanu srpsku državu. Da nije bilo tih hrvatskih domoljuba, hrvatskih branitelja, koji se danas omalovažaju, pljuju, ponižavaju i ne znam sve što drugo. Dakle, hrvatski narode, samo u hrvatskoj državi ste ravnopravni. Dok god su ovi na vlasti koji nisu htjeli hrvatsku državu, koji su dezertirali kad je trebalo braniti hrvatsku državu, otišli su da prostite sa lakim ženama i življavali se i uživali dok su drugi krvarili ovdje. Sad oni imaju veća prava nego ti ljudi koji su prolili krv za hrvatsku državu. Nema kraja ni sela i nema masovne grobnice po cijeloj Slavoniji. Soljani, Drenovci, Gunja, Račinovci, Podgajci, Županja, bilo koje, u svim tim mjestima su masovne grobnice. Da ne govorimo u Sloveniji koliko ima masovnih grobnica. A današnja vlast, trebalo bi im 500 godina da bi iskopali te žrtve. A drugi nađu neku kost tamo i kaže tu je ubijeno 30 Srba ili 40 ili 50 ili 100. Da je prava hrvatska država danas, ovdje bi trebala biti misao za hrvatske žrtve. Ovdje bi se trebalo skupiti 20.000 ili 30.000 ljudi. Zašto su ti ljudi ubijeni? Samo zato što su htjeli biti Hrvati i imati hrvatsku državu. To je to, dragi prijatelji. Sad ćemo se pomoliti za sve žrtve koje su pale za neovisnu i slobodnu hrvatsku državu. U ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Hvala Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Pokoj vječni daruj njima, Gospodine, i svjetlost vječna svjetla njima. S nama su. Nalazimo se u svetom pjesmu. Otvorite svoja srca, pomozite onima koji nemaju, koji žive na rubu gladi. Veliki broj hrvatskih branitelja nema krova nad glavom i nema kruha u ovom hrvatskom i katoličkom mjesecu prosincu. Kad nam dolazi Isus Krist, Isus Krist se nije mogao roditi u hotelu ni u sobi, nego u štalici. Dakle, otvorimo svoja srca, pomozimo onima koji nemaju. Bog vas živio, živjela Hrvatska slobodna i neovisna. Bogom živjela.